Božja, to je otkroviteljska, to je za... ...nađena na jednoj drugoj matrici, na matrici ko izmiče iz vida ili možda susrećnicija. I sa druge strane, ona je zapravo dala značajan pečat u razvoju bitna elementa na kojima treba rasti i koje treba osvijestiti u jednom našem razumijevanju stvarnosti. Evo večeras imamo jedan prelijep, drag, važan i blažen, ja bih čak rekao trenutak, toliko važan za islamsku filozofiju kao jednu možda od najvažnijih formi islamske spoznanje kulture u misleću tradiciji islama, koja danas sve više kod nas počne gubiti tlo pod nogama, ali evo imamo vrlo vrijedne ljude čija istraživačka pregnuća nas podsjećaju da je ta ipak spoznaja kultura još uvijek živa. Večeras promovirimo tri knjige koje predstavljaju tri krasna zapravo traga koja stavljaju do znanja da makar u tragovima ovdje u Bosni još uvijek držimo do nečega što se zove intelektualni islam, dakle islam u svojoj najboljoj interpretativnoj formi koji je nekad u zlatno doba islama trajao stoljećima. Evo sad ovdje imamo ovdje onda oazu, recimo katedra za islamsku filozofiju, za filozofiju uopće unutar koje se islamska filozofija izučava ovdje u Tuzli. Imamo na fakultetu islamskih nauka također, već na Filozofskom fakultetu u Sarajevu ta katedra nekako gubi prostor u kome se istražuje sadržaj satrinski organon islamske filozofije kao takve. To sa žalošću moram potvrditi, iako je ona nekad na toj katedri se izučavala, rekao bih, u punoj mjeri. Evo, makar imamo večeras ovaj jedan divan trenutak da se podsjetimo da je islamska filozofirajuća tradicija još uvijek živa i da imamo mlade ljude, moje velike nade, koji mi jasno stavljaju do znanja da će ta spoznanja kultura ovdje još trajati. Kada govorimo o ove tri knjige, dakle, bitno je kazati da jedna predstavlja autorski rad, druga uređivački i treća izdavački. Dakle, ovdje je posrijedi rad od nekoliko godina, dakle, 5 ili 6 godina, ozbiljnog rada na istraživanju, pisanju i prevođenju i s tim u vezi, dakle, bitno je imati u vidu da sve tri knjige funkcioniraju na jednoj istoj teorijskoj ravni. Večerašnja promocija treba zapravo da potvrdi jednu vrstu kontinuiteta intelektualne i duhovne tradicije islama i u tom kontekstu sva tri dijela su zapravo sadržinski vezana. Govorom o islamskoj filozofiji mi zapravo želimo da osvijetlimo ona područja humanistike koja se trenutno nalaze pod nekom vrstom pritiska i znanstva iz područja teorije s obzirom na naš način življenja u današnjem konzumerističkom svijetu. S druge strane, ova literatura u sva tri njena oblika treba zapravo da ukaže da muslimanska misleća tradicija se razvijela i u onom periodu nakon Ibn Rušta, što je bilo drugačije predstavljeno u zapadnoj filozofskoj literaturi. S tim u vezi, večerašnji govor će, nadam se, osvijetliti neke bitne tačke u tom kontekstu.